Zbog unutarnjih sukoba među Neficima, Lamanci su zauzeli još gradova. U ova opasna vremena, narod Amonov želio zaštititi Nefice. Bila je to velika odluka, jer oni su se Bogu zavjetovali da se više nikad neće boriti. Međutim, toliko su se zabrinuli za Nefice da su bili spremni prekršiti svoje zavjete. Helaman ih je uvjerio da nastave obdržavati svoje obećanje Bogu. No, mladići nisu sklopili taj savez jer su u vrijeme njegova sklapanja bili premladi. Sada, u ova nova i drugačija vremena, mladići su odlučili sa Bogom sklopiti svoj savez. Obećali su se boriti kako bi branili svoju slobodu, Nefice i svoju zemlju. Iako su to bila dva vrlo različita saveza, Gospod bijaše jako zadovoljan s obje skupine, što nas podsjeća da svi mi imamo svoj vlastiti jedinstveni put u životu. Mladići poznati kao mladi ratnici zamoliše Helamana da im bude vođa. Postali su oni tako velika podrška Neficima, jer majke ih njihove podučiše da budu marljivi, da obdržavaju zapovjedi i da vjeruju Bogu. Helaman i mladi ratnici surađivali su s Antipusom kako bi namamili lamanske vojske van njihovih uporišta. U bitci koja je uslijedila, Antipus i mnogi drugi su poginuli. Nefici su u toj bitci pobjedili samo zato što je čudotvorna snaga mladih ratnika prepala lamanske vojnike, te su se predali. Bog je blagoslovio mlade vojnike zbog njihove vjere. Helaman je primio objavu, zahvaljujući kojoj su osvojili nekoliko gradova bez borbe. A kada su se borili, Bog ih je čuvao. U bitci u kojoj je ubijeno preko 1000 Nefijaca, među poginulima nije bio ni jedan mladi ratnik. 10 ih se posto onesvijestilo radi gubitka krvi, no svi su sačuvani. U međuvremenu Am-Moron i Moroni razmijeniše pisma o razmjeni zarobljenika. Međutim, Moroni se tijekom te komunikacije toliko razljutio da je odbio surađivati sa Am-Moronom. Umjesto dogovora, Moron je u gradu u kojem su bili nefijski zarobljenici poslao Lamana, Lamanca koji je sada živjeo među Neficima. Laman je rekao kako je pobjegao Neficima i ukrao njihovo vino. Stražari su uzeli vino i toliko pili da su se opili i zaspali. Dok su stražari tako spavali, Moron je nefijskim zarobljenicima dao oružje. Kada su se lamanski stražari probudili, bili su okruženi te su se predali. Nažalost, nefijska vojska nije dobila potrebno pojačanje, te su izgubili još gradova. Razljutilo je to Moronija. Primio je objavu da se treba boriti protiv Nefijaca koji su ustezali svoju podršku nastojanjima da se očuva sloboda. Moron je pretpostavio da je za nedostatak podrške odgovoran Pahoran, vrhovni sudac, te mu je poslao ljutito pismo. Pahoran se nije naljutio niti ovo doživio osobno. Prepoznao je dobre namjere kapetana Moronija, te ga je zamolio za pomoć u uništenju kraljevaca, koji su bili odgovorni za sve. Kraljevci su zauzeli Zarahemlu, otjerali Pahorana iz grada, te se složili pomoći Am-Moronu. Zajedničkim snagama Moroni i Pahoran porazili su kraljevce. Sada uz veću podršku, nefijska je vojska počela pod svoju vlast vraćati svoje gradove, jedan po jedan. Na kraju se cijela lamanska i nefijska vojska okupila kod grada Moronija. Noću se Teankum ušuljao u Am-Moronov šator i ubio ga. Međutim, ovoga puta su sluge čuli Teankuma, te su ga ubili. Idućeg je dana nefijska vojska u potpunosti istjerala lamansku vojsku iz svojih zemalja. Moroni se povukao, te postavio svog sina Moronihu da zapovjeda vojskom. Par godina kasnije Moroniha je uspješno odbio napad velike lamanske vojske. Tijekom godina mira čovjek po imenu Hagot sagradi brod, te otiđe sa mnogim ljudima istraživati nove zemlje. Još ih je mnogo otišlo za njima i o njima se više nikada ništa nije čulo. Na kraju je Helaman Šiblonu predao sve te zapise, a on ih je kasnije proslijedio Helamanovu sinu koji se također zvao Helaman.